Otišla sam u Libanon. Željela vidjeti pradomovin svoje majke i oca. Posjetila Sidon, Anđer i Hariš. Vidjela ruševine. Osjetila povijest. Svetišta, vodopade, presjetila se starog vijeka. Bila je u špiljama, kušala vino i ugledala libanonski cedar. Probala salatu od peršina i bulgura. Ovdje su živjeli moji. Ovdje su sva svetišta i sve religije zajedno. Ušla sam u svaku, jer svaka je bila moja. Došla su sjećanja. Zašto su otišli, praoci moji? Zašto su napustili ovo područje? I kojim jezikom čovjek da govori, kad zna odakle dolazi? I nisu važni jezici, uvijek se mogu razumjeti. Važan je osjećaj koji dobivaš kad gledaš u oblake neba pod kojim su tvoji rođeni. Rekli bi davno je to bilo. I sada sam prvi puta ovdje. Prvi puta vidim zemlju u kojoj je netko od mojih nešto ostavio. Uzela sam kamen, onaj libanonski, i shvatila. Ti si bio, ti dušo moja, bio si moj Libanon, prenesen u današnje vrijeme, u neku drugu zemlju, gdje boravim i sad. I možda na mjestu mojih praotaca nešto sam ti željela reći, nešto te možda upitati, ali dugo je trebalo da sjedne negdje između nas nešto što ću nazvat obećanje. Zato ti kažem da ne zaboraviš, da ti obećajem. Obećajem da si prevario samo moje tijelo i slomio svaku mi kost. Još bi te voljela. Jer dogodi se čovjeku sve zbog ljubomore. I opet bi ti ljubila usne. Poljubila ti ruku. Oprostila ti milovanje tuđe kože. Jer tko sam ja da ne bi tako učinila? Smijem li ti zabraniti išta? Ne smijem. Jer to nije u mojoj prirodi. Ja sam zato onaj
libanonski cedar koji raste na velikim visinama, kojeg pokrije snijeg, pa je gotovo nevidljiv, ali ipak znaš da tamo stoji. Mogu ti samo reći, probaj, okusi, ali ako poželiš, vrati se ovom tijelu s mirisom jasmine. I biti će kao i obično, obećaj. Nećemo nikada o tome govoriti, jer nije potrebno prisjećati se nečeg što je tjeles. Ono je onako prolaz. Ali zašto? Zašto si mi stao na dušu? Je li ti smetala ona ili ja? Ili nas nisi obje mogao prihvatiti? Ako me želiš ostaviti nepokretno, ostavi. Neka bude tek tako. Jer tebi je sve tek tako. Možda ne znam govoriti, milo moje, više u tvom prisustvu. Jer nisi primjer. Primjer koji želim slijediti. Ti si moja nedovršena slika. I na ovom putovanju nisi bio sa mnom, niti mene nisi slijedio. Da vidiš gdje su moji korijeni. Gdje je netko od mojih govorio možda u sinagogi, možda u katedrali. Zar je bitno gdje? Tamo je i sunce drugačije, vedrije, smjelije, otvorenije. Iako bi te željela dovršiti, nemam dovoljno kistovani boja da se unesem, da te podnesem. Nemam ništa čime bi te dovršila. Dovršiti se moraš sam. Jer samo tako naša obećanja mogu naći zajednički jezik. Samo tako ono svjetlo koje smo razvojili možemo spojiti. Ja ću tebi obećati, ako se dovršiš, ja ću i sebe doraditi, jer dovršena jesam. Ali možda mi nedostaje neka sitnica zbog koje ti patiš.